Nekoliko jaja, koja čašica pića, okupljeno društvo i tako svakog 21. marta pozdravlja se proljeće u Zenici. Za dobar čimbur ne treba mnogo. Za čimbur potrebno je dobri akšamlija i mi nema tu tajne. Domaća jaja, ništa više. Donio smo mi iz Sremoša i išli smo maksuzi u Sremoš. Jutro smo pravili prvi čimbur sa Sremošom. Eto, ne treba, kod čimbura ne treba pameti. Bez svakodnevnih obaveza, briga i problema, skupine Zeničana okupe se na obalama rijeke Bosne. A dobrodošli su svi. Mjesta ima za sve osim... Nema mjesta za političku sigurno. Ovdje samo dobri ljudi koji vole društvo. Društvo i društvo je. I zato smo ovdje. Običaj kojim se obilježava prvi dan proljeća i dolazak novog godišnjeg doba toliko je star da se ni najstariji Zeničani ne sjećaju kada je sve počelo, a dokazati da je čimburijada samo zenička tradicija kroz brendiranje manifestacije nastoji u forumu građana Zenice. To je u stvari bio narodni običaj dočekivanja proljeća. To je već više od 100 godina tradicija. Tamo negdje 80. godina, kad je bilo moderno da se prave razne jade, znate, bila je te olimpijada, te građevinijada, te mašinijada, onda jedan lokalni novinar je smislio i rekao kad svi oni imaju te jade, što mi ne bi imali čimburijadu. Dolazak proljeća u zone na obali pozdravili su i oni malo hrabriji, u rijeci Bosni. Hamid Begovac i Zijad Zahiragić učinili su to proljetnim kupanjem koje je također tradicija i razlog okupljanja na ovom mjestu. Provođenje duha čimburijade i isprovođenje duha proslave prvog dana proljeća. A to znači da se na ovom mjestu i na svim rijekama u okolini Zenice ljudi okupe i da na spontan način, kako su naši djedovi radili, dočekaju prvi dan proljeća. Sa nadom da će dolazak proljeća donijeti bolje i bezbrižnije dane, Zeničani su i ovu čimburijadu završili kao i svaku. Pozdravom, živjeli koli do godine.